Poštovani gledatelji, pratite još jedan dnevni pregled kriptoversa. Bitcoin je u ponedjeljak pao ispod $77.000, produživši četverodnevni negativni niz i pokrećući kaskadu likvidacija dugih pozicija s leverageom koja je izbrisala $670 milijuna tijekom 24 sata. Ovim zaronom je ujedno poništen sav rast Bitcoina od početka mjeseca. A mi vam danas između ostaloga donosimo: makro pritisak jača, američke obveznice rastu, ETF-ovi bilježe snažne odljeve. 7,8 milijuna BTC-a trenutno je u gubitku. Ogroman pritisak prodaje visi na tržište. No zato je tu Strategy koji je jednim potezom s marketa skinuo gotovo 25.000 Bitcoina. Hyperliquid prkosi padu tržišta, a Ethereum investitori ne prestaju s akumulacijom. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Naravno, ovaj pad nije bio bez sasvim jasnih okidača i to nekoliko njih koji su rezultirali naglom promjenom sentimenta, prije svega institucionalnih investitora, što je sasvim vidljivo na rezultatima američkih ETF-ova. U pozadini kretanja cijene nalazi se sve izraženiji makrostres. Geopolitičke napetosti između SAD-a i Irana ponovno su podigle cijene nafte, što automatski vraća strah od inflacije u fokus tržišta, pogotovo imajući na umu još svježe prošlotjedne indekse potrošačkih i proizvođačkih cijena koji su pokazali bujanje inflacije. U isto vrijeme prinosi na desetogodišnje američke državne obveznice skočili su u nedjelju navečer na najviše razine u nekoliko mjeseci, dosežući 4,63%. Takav rast prinosa mijenja putanju kapitala jer investitorima ponovno postaju atraktivniji sigurni instrumenti ulaganja, dakle obveznice, dok rizična imovina, poput kripta, gubi dio svoje privlačnosti. U takvom okruženju dolazi i do odljeva iz ETF-ova. Tako se nakon 6 pozitivnih tjedana, koji su ukupno donijeli gotovo $3,5 milijarde kapitala u Bitcoin, trend preokrenuo. U prošlom su tjednu zabilježeni odljevi veći od $1 milijardu, a negativan momentum se nastavio i početkom ovog tjedna. U ponedjeljak su naime američki spot BTC ETF-ovi nastavili s minusima i zabilježili kumulativni odljev od gotovo $650 milijuna, što je najveći negativni iznos od kraja prvog mjeseca. To je važan signal jer ETF-ovi predstavljaju jedan od glavnih izvora institucionalne potražnje u ovom ciklusu, pa njihov zaokret ima snažan utjecaj na cijenu vodećeg kripta. Važan tehnički faktor u ovom padu bio je neuspjeh održavanja iznad 200-dnevnog pomičnog prosjeka koji se nalazi oko $82.000 i u nekoliko je navrata odbio cijenu. Takvi ponovljeni odbijeni pokušaj proboja često signaliziraju iscrpljivanje kupovne snage i otvaraju prostor za dublju korekciju ili makar duži period konsolidacije. Dodatno, on-chain podaci Glassnode pokazuju da se oko 7,8 milijuna BTC-ova nalazi u stanju nerealiziranog gubitka. To znači da je velik broj ulagača koji su kupovali bliže vrhovima ciklusa sada pod vodom. Takva situacija stvara potencijalni problem jer se pri svakom oporavku prema višim razinama pojavljuje pritisak prodaje, budući da mnogi čekaju samo povrat na break-even kako bi izašli iz pozicija, stvarajući time snažan otpor rastu cijene, odnosno teret koji će tržište morati apsorbirati prije nego što bilo kakav održivi rast postane strukturno vjerodostojan. Ali zato je tu, naravno, da apsorbira, a tko drugi nego Strategy. Najveća je BTC trezorska kompanija objavila da je prošli tjedan s tržišta skinula gotovo 25.000 Bitcoina, što je jedna od najvećih kupnji u posljednje vrijeme. Akvizicija je bila teška nešto više od $2 milijarde i Strategy sada u riznici drži 843.738 komada ili više od 4% ukupne ponude BTC-a. Čisto konteksta radi, prethodnog je ponedjeljka kompanija objavila da je kupila Bitcoin u vrijednosti od $43 milijuna, što znači da je ova posljednja akvizicija veća čak 47 puta. Naravno, financirana je kroz plasman povlaštene dionice STRC-a ili Stretcha, koja je u posljednje vrijeme glavno gorivo za akumulaciju BTC-a. Treba primijetiti i da unatoč izjavama iz čelništva Strategy-a da bi mogli prodavati Bitcoin kako bi servisirali dug, a prije svega dividende za Stretch,
I unatoč i dalje relativno niskoj cijeni vodećeg kripta u odnosu na njegov all-time high od cirka $126.000, ključni svjetski igrači i dalje vjeruju u Strategy. Tako je BlackRock, najveći svjetski upravitelj imovinom s $14 bilijuna pod upravljanjem, nastavio stjecati dionice i u prvom tromjesečju kupio osnovni dionica Strategy-a MSTR-a u vrijednosti od preko $535 milijuna. Ta najnovija akvizicija BlackRocka povećala je njegov udio u Strategy-u na 17,75 milijuna dionica vrijednih više od $3 milijarde. A sponsor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih voleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kripto imovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A kao što se ranije šuškalo, čini se da Iran misli ozbiljno s Bitcoinom kao preferiranom valutom za plaćanje tranzita kroz Hormuz. Naime, prema izvješću Bloomberga, iranska je vlada pokrenula uslugu osiguranja poduprtu BTC-om za brodarske tvrtke koje žele tranzitirati kroz ovu glavnu naftnu prometnicu. Vlada navodno cilja na prihod veći od $10 milijardi, iako još nije otkrila kako će ova usluga, nazvana Hormuz Safe, točno funkcionirati. No ono što se zna jest da će Hormuz Safe navodno koštati $2 milijuna u bitcoinima za svaki brodski prolaz. A izvijestio je Bloomberg i o Američkoj komisiji za vrijednosne papire i burzu, iliti SEC-u, koja se priprema za predstavljanje svog okvira za izuzeće inovacija za tokenizirane dionice i to već ovog tjedna. Ovaj potez predstavlja veliku regulatornu promjenu koja bi mogla ubrzati usvajanje blockchain tehnologije u tradicionalnim financijama. Izuzeće za inovacije stvorilo bi lakši regulatorni put za trgovanje digitalnim verzijama javno trgovanih vrijednosnih papira na DeFi platformama, ali i omogućilo dodatni prodor tokenizacije koja podrazumijeva gotovo trenutno poravnanje i trgovanje 24/7, dakle nešto što je karakteristično upravo za kripto.
Inače, bankarski multinacionalni div Standard Chartered predviđa da će do kraja 2028. godine na blockchainu biti dostupno $4 bilijuna tokenizirane imovine, podjednako raspoređene između stablecoina i imovine iz stvarnog svijeta, s dobro uspostavljenim decentraliziranim financijskim protokolima pozicioniranim za preuzimanje većine protoka. Dakle, napreduje tokenizacija, raste upotreba blockchaina, razvija se DeFi. A u tom kontekstu razvoja DeFi-a treba spomenuti da se uvertira onoga što bi moglo biti najveća IPO ponuda u povijesti, sada događa on-chain. Naime, Trade.xyz lansirao je prvi SpaceX-ov Perpetual Future ugovor i to prije IPO-a, naravno, a gdje drugdje nego na Hyperliquidu, dajući kriptotrgovcima mogućnost klađenja na cjenovnu razinu gdje će se dionice tvrtke Ilona Muska otvoriti kada dođu na burzu. Ugovor je lansiran s referentnom cijenom od $150 na temelju prijavljenih 11,87 milijardi potpuno razjeđenih dionica SpaceX-a, što implicira početnu vrijednost kompanije od otprilike $1,78 bilijuna. Inače, prije SpaceX-a, Trade.xyz lansirao je isti sintetički instrument za Cerebras Systems, koji je pokrenut 1.5. i koji se pokazao izuzetno točnim. Hyperliquidov hype porastao je za 7% nakon ove SpaceX kotacije, nadmašivši Bitcoin i većinu glavnih kriptovaluta na generalno padajućem tržištu. Spomenimo je da je Hyperliquid prošlog tjedna dobio svoje prve spot ETF-ove, te da se jedan od izdavatelja, konkretno Bitwise, obvezao držati hype u svojoj bilanci tako što će 10% administrativnih naknada iz svog ETF-a usmjeriti na kupnju hype-a. A kad smo kod alt-spot ETF-ova, čini se kako bi i BNB uskoro trebao dobiti takav svoj proizvod u SAD-u. Naime, dva podneska SEC-u u petak od izdavatelja VanEcka i Grayscale-a signalizirala su da dugogodišnja utrka za pokretanje prvog američkog spot BNB ETF-a možda ulazi u svoju završnu fazu. I za kraj dotaknimo se i najvećeg altcoina. Paralelno s Bitcoinom, Ethereum također pokazuje zanimljivu divergenciju između cijene i fundamentalnih tokova. Naime, unatoč slabijem cjenovnom kretanju, velike institucije nastavljaju akumulirati Ether, a udio stakinga i dalje raste, što dugoročno smanjuje likvidnu ponudu na tržištu i potencijalno stvara strukturni pritisak za rast cijene u slučaju dodatnog rasta potražnje. S akumulacijom, naravno, prednjači Bitmain, čija je posljednja kupnja 71.672 Ethera bila teška $153,66 milijuna. Tvrtka sada drži 5,28 milijuna Ethera, vrijednih više od $11 milijardi po trenutnoj cijeni. To predstavlja gotovo 4,4% ukupne ponude Ethereuma u optjecaju. Iz Bitmaina su također otkrili da je sada preko 89% njihovih Ethereum rezervi stakano. Ukupno je Bitmain zaključao oko 4,71 milijun Ethera, vrijednih preko $10 milijardi. Inače, ukupni postotak svog stejkanog Ethera popeo se na približno 31% ukupne ponude u odnosu na 29% na početku godine, što dokazuje stalnu akumulaciju koja se nastavila uglavnom neovisno o cijeni. I bilo bi to sve za danas. S Ethereumom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!